Posvojenje je poseban oblik obiteljsko-pravnog zbrinjavanja i zaštite djeteta bez odgovarajuće roditeljske skrbi, a koji je reguliran Obiteljskim zakonom. Sam proces posvojenja djece nije lak, a dodatni je problem i veliki broj zainteresiranih posvojitelja. Ljudi iz Hrvatske se često odlučuju za posvajanje van granica naše zemlje zbog toga što jednostavno nema dovoljno djece za posvojiti u Hrvatskoj. Zbog dugogodišnjih postupaka taj postupak oduzimanja roditeljskih prava dugo traje, a veliki broj ljudi želi posvojiti djecu. Hrvatska je od 2014. potpisnica Haške konvencije o zaštiti djece i suradnji u vezi s međudržavnim posvojenjem. Dakle, kako je u Hrvatskoj veći broj potencijalnih posvojitelja nego djece kojoj je potrebna nova obiteljska zajednica, mnogi se parovi danas okreću prema inozemstvu. Zadnjih 10 godina se jako otvorio postupak posvajanja u nekim afričkim državama. Većinom su to države koje nemaju uređenu legislativu koja ju garantira zaštitu prava djece. Prije je to bila Etiopija, Eritreja, sada je godinama bio Kongo, sad se otvaraju neka druge države. Zbog toga stručnjaci kažu opreza nikad dosta. Potvrđuje to i nedavni slučaj koji je završio u medijima. Što su u velikom broju slučaja pokazuje se radi o trgovini djecom. Evo i ovaj slučaj naših državljana koji su sada uhićeni, nalaze se u zatvoru u Zambiji, potvrđuje da je to moguće. Osobito Kongo je država koja godinama ima optužbe za kršenje prava djece, za otmice djece. Ovo ipak nije prvi puta da su djeca iz drugih država posvojena u Hrvatskoj, tako da se dovodi u pitanje pravilnost istih, legalnost s jedne strane, na drugoj strani emocije. To je užasno teška emocionalna situacija, osobito kad se dovedete u situaciju da već ste posvojili dijete ili da ste na putu posvojenja i da onda ispadne da to dijete koje smatrate svojim zapravo još uvijek ima roditelje koji ih potražuju ili koji za njim pate, i to su teški sudski procesi koji, evo kažem, traju u različitim europskim zemljama. Kompliciran i dugotrajan. Tako se često opisuje proces posvajanja djeteta. Optimizam u cijelu priču unosi podatak Ministarstva rada, Mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike, jer ove je godine u Hrvatskoj ipak posvojeno rekordnih 162 djece, bez obzira na sve probleme.